Dobar dan, dobrodošli u recepturu. Torta Bijeli Egipat koju danas pravim jedna je od najkremastijih slastica koje sam do sada probala. Okusom bogat biskvit od bjelanjaka, fenomenalna žuta i bijela krema te fini prepečeni lješnjaci zajedno čine tortu koja je savršena za svaku priliku. Prvo treba izraditi 3 biskvita. Za svaki biskvit odvojit ću po 3 bjelanjka, a žumanjke prekrivam prozirnom folijom te ću ih staviti u frižider. Kasnije ćemo od svih žumanjaka napraviti kremu. Bjelanjke ćemo mikserom izraditi u čvrsti snijeg. Zatim treba ubaciti 3 žlice šećera, pa opet dugo miksati. Nakon toga dodajemo 3 žlice grubo mljevenih prepečenih lješnjaka, 1 žlicu glatkog brašna, te sve treba ručno izmiješati pjenjačom. Smjesu ću prebaciti u kalup promjera 26 cm, na čije sam dno ranije stavila papir za pečenje. Zatim ćemo sve rasporediti i dobro poravnati. Biskvit se peče u zagrijanoj pećnici na 200 stupnjeva 15 minuta. Kad je pečen, ostavljamo ga par minuta, pa ćemo ga obrubiti nožićem i izvaditi iz kalupa. Na isti način napravit ćemo i preostala 2 biskvita. Zatim treba izraditi žutu kremu. U 9 žumanjaka koje sam ranije odvojila dodajem 10 žlica šećera i 8 žlica gustina, pa ću sve izmiješati pjenjačom. Od ukupno 750 ml mlijeka u smjesu ću odvaditi oko 200 ml, pa opet sve izmiješati. Ostatak mlijeka stavljamo kuhati, pa čekamo da zakipi. Kad mlijeko zakipi, mičemo ga sa strane i sipamo u mučenu smjesu. Sve ću kratko promiješati i vratiti na vatru. Kuhamo uz stalno miješanje dok krema ne postane gusta. Zatim kremu mičemo s vatre, pa ćemo u nju ubaciti 100 g natrgane bijele čokolade. Sve ću još jednom izmiješati da se čokolada otopi. Kremu treba pokriti prozirnom folijom i ostaviti da se ohladi na sobnu temperaturu. Nakon toga ćemo izraditi 80 g maslaca ili margarina sobne temperature. U izrađeni maslac postupno dodajemo ohlađenu kremu i svaki put sve treba spojiti mikserom. Izradit ću i 200 ml vrhnja za šlag
ubaciti ga u posudu, pa i njega spojiti sa žutom kremom. Za bijelu kremu trebamo 50 grama sirnog namaza, poput ABC ili Philadelphia sira, kojem dodajemo 2 žlice šećera u prahu. Nakon toga sve ćemo izmiksati. U drugoj posudi izmiksat ću 300 ml vrhnja za šlag. Spojit ćemo sve sastojke i kratko ih miksati. Obje kreme podijelit ću na 3 jednaka dijela. A sada slijedi slaganje torte. Na prvi biskvit stavljamo 1/3 žute kreme, pa ćemo je izravnati. Zatim ide 1/3 bijele kreme, pa i nju treba dobro zagladiti. Po bijeloj kremi sipamo mljevene prepečene lješnjake. Pripremila sam ukupno 100 grama prepečenih lješnjaka, a po sloju sipamo 1/3 od toga. Stavljamo drugi biskvit, te opet nanosimo žutu kremu, pa bijelu kremu, te sloj lješnjaka. Zatim ide 3. biskvit, i još jednom sve ponavljamo istim redoslijedom. Prije završnog omazivanja i ukrašavanja, tortu nakratko stavljam u frižider. Zatim ćemo izmiksati 400 ml vrhnja za šlag. Odmah ću odvojiti dio šlaga za ukrašavanje, a s ostatkom umazati tortu sa strane. Preostaje još ukrasiti tortu sa šlagom po vrhu. Tortu treba ohladiti minimalno 4 sata prije rezanja i posluživanja, a najbolje preko noći. Ako vam se dopao ovaj video, dajte nam like i zapratite nas, te ne zaboravite stisnuti zvonce kako bi dobili obavijesti o novim receptima. Sve naše recepte u pisanim verzijama potražite na web stranici receptura.com. Bye!